Jutros u zoru nismo zanijetili post. Nije se čulo Bilalovo buđenje sa munare. Stomak se odmorio za baklave, za kahve, jer valja danas sve nadomjestiti. Duša se nahranila do godine. Srce preplanulo od ibadeta, čas tuguje, čas se raduje. Tuguje za Ramazanom, raduje se Bajramu. A naša mahala u svitanje ovo odjekuje i huči žuborom tekbira. Osjeti se radost u zraku. Osjeti se miris friško pržene kahve i bajramske agde. Osjeti se duh islamske porodice. Sve odiše od radosti i veselja. Košulje ispeglane, beharom namirisane. Korak hitar i kod starih i kod mladih. U džamijama i haremima se popunjavaju safovi. Majka čeka svoga sina, žena čeka muža, kćerka, babu, sestra, brata. Jedva čekaju da im ruke poljube, bajram čestitaju, a bome i onu orašnicu i ciglicu dobiju. Djeca bajram banke čekaju. Mahala hori smijehom, a usta puna bajrama. Bajram mubarek olsu na sve strane. Razni glasovi odjekuju našim sokacima. Svako svome bližnjem hrli. Djedovi, nene, dajđe, amiđe, tetke, rođaci, svi za jednu sofru posjedali. Nigdje ni tuge, ni suze, samo one radosnice. Kako li je samo lijepo osvanuo ovaj mubarek bajram? Trenutno se nalazimo ispred džamije u Gornjoj Dobošnici, gdje se evo već duži niz godina čuva jedna posebna tradicija u prvom mahu mubarek bajrama. To je prvi pokazatelj kako društvenih, tako i porodičnih vrijednosti. Obzirom da je porodica glavni stup društva, trebamo nastojati da ojačamo je i da je ozdravimo i da na najbolji način prikažemo njenu toplinu i ljubav. Bajram je posebna prilika koju svaki musliman iskoristi u krugu svoje porodice i u krugu svojih najmilijih. Miris kahve i baklave, mahalom se našom širi. Bajramski dani su dani u kojima se posvećujemo porodici. Unatoč tome što smo svjesni da je porodica poprilično zapostavljena zbog posla i obaveza koje imamo, dolazimo do naše lijepe vjere koja nas podsjeća na važnost porodičnih vrijednosti koje upravo kroz Bajram i bajramske dane održavamo i njegujemo. Miris kahve i baklave mahalom se našom širi. Ramazan je mjesec promjena. Ramazan je prilika da se nahranimo direktno iz Allahovog blaga. Kroz Bajram imamo priliku da uvidimo sve ono što smo postigli kroz mjesec Ramazan, kako smo ga koristili i u šta smo potrošili to vrijeme. Toliki bereket u vremenu, 30 dana da se trudimo i radimo na Allahovom putu, pa nam Bajram dođe kao kruna svega onoga što smo radili za mjesec Ramazan. I samim time možemo da uvidimo na koji način smo mjesec Ramazan iskoristili. Srca naša, sva su sretna, Allahov se rame kusu. Bajram banku djeca traže, ljube ruke starima. Svako mjesto ima neku posebnu tradiciju i posebne detalje koji se vižu za Bajram i bajramske dane. U našem džematu već duži niz godina imamo tradiciju da poslije Bajram namaza dijelimo baklavu i kafu u našem haremu i samim time počastimo ljude koji su klanjali Bajram namaz i bajramsko jutro proveli u džamiji. Posebnu čar vidimo u toj bajramskoj kahvi i baklavi, pa je to prilika za muhabet između ljudi, između onih koji se dugo vremena nisu vidjeli, pa na taj način opet održavamo međuljudske odnose na našem džematu i u našim prostorima. Priče bajramskih priprema tu se najviše ogleda kod naše djeci koja s nestrpljenjem i s radošću očekuju te bajramske momente.
odlazak djedovima i ninama, dobijanje bajramskih hedija, bajramskih banki. Pored toga dolazimo do naših hanuma koji se također na poseban način pripremaju za bajramske dane, pa kupuju nove haljine, pripremaju i čiste svoje kuće, prave posebna jela i tako na taj način možemo vidjeti da se svi članovi trude kako bi nam bajram bio najljepši. I unatoč svom trudu i umoru koji osjećamo, rezultat našeg bajrama je uvijek osmijeh i Allahova milost. Bajram banku djeca traže, ljube ruke starima, tradicija to je naša, radujmo se bajramima. Od bajrama do bajrama ljudi se mijenjaju, život se mijenja, ali čar bajramske tradicije ostaje ista. Poštovani gledaoci, želimo vam ugodne ove Mubarek dane, da ih provedete sa svojim najmilijima u zdravlju, sreći i rahatluku, da ovaj bajram unese mir i radost u vaše domove. Bajram Šerif Mubarek Olsun.